Evo. Ajde, penje moram ga osiguravati, ne mogu pričati. Drža kameru. No, uglavnom, penjemo na Strogiru. I penjemo smjer Lačića neka. Ne znam, to su neki talijansko ime. Uglavnom, ja sam ispenjao prvu dužinu. I to je 5A. I ovoga... I ništa, slijedi nam dalje gore. Još 3 dužine, znači se skupa 150 metara. I onda opsajlamo. Tako. Biće dobro. Vrijeme je malo jugi. To je suho bar. Stino, reci! Kako? Sve je teško. Aha, smjer! Pomalo, ajde, ajde. Ajde, easy going. Samo diši. Ajde se nešto žali uvijek. Mislim da ću uspjeti. Nema zašto ne. Ideš? Da, pomalo, ajde. Dole se vidi piki. To je piki. Gore sam ja i stijena. I to je to, ne. Moj položaj. Da, vidi pad more. Evo.